Bok, bok. Danas za vas radimo jednu svima dobro poznatu igru. Ona se zove Domino. Za ovakvu igru potrebno nam je 7 dasaka. 18 puta 200 puta 2000. Prvo izrežemo na poteznom cirkularu 28 komada domina na dimenziju 400 puta 200 mm. Nakon toga rubove pobrusimo glas papirom. Domino ćemo prvo bojati u lazuru hrasta, a nakon toga crtati krugove. Na internetu pronađemo schemu kako trebamo ucrtati krugove u dominu. Kad se krugovi osuše, na kraju domine lakiramo 2 puta lakom za vanjske uvjete. Evo, vidjeli ste kako je bilo jednostavno. Sada se sa svojim najmlađima možete igrati u parku, dvorištu ili gdje god zaželite. Lidl. Više za vas.